Danas ćemo kuhati špecle, jedno izdašno tijesto koje možemo kombinirati sa raznim umacima i preljevima. Za to nam je potrebno brašno, voda, sol, jaja, maslac, luk i sir. Prvo ćemo umjesiti rijetko tijesto. U brašno ćemo umiješati jaja. Omjer jaja i brašna kod ovog tijesta je uvijek 1:1. Na 100 g brašna ide jedno jaje. Dodat ćemo žličicu soli i vodu. Tijesto nam je gotovo. Postigli smo željenu gustoću. Vodu za tijesto ćemo posoliti. U vodu dolijemo par kapi ulja. Sada ću vam pokazati dva načina na koje možete pripremiti svoje špecle. Prvi način je klasičan način. Radi se tako da se na dasku stavi tekuće tijesto od špecla. Sa nožem umočenom u vruću vodu lagano bacamo špecle u kipuću vodu. A možemo upotrijebiti i ovo zgodno pomagalo baš za špecle, koje jednostavno prislonimo na lonac, napunimo ga s tijestom . Pomičemo ga naprijed-nazad kako bi s donje strane ispadali oblikovani špecli. Špecli se kuhaju dok ne isplivaju na površinu, otprilike 2-3 minute. Vrlo kratko. Tijesto nam je kuhano, sada ćemo ga procijediti. Prebacimo ga u suhu posudu. Kako bi napravili preljev od sira, prvo ćemo narezati luk. Na vruću tavu stavit ćemo maslac i dodat ćemo luk. Piremo na laganoj vatri da luk ne bi zagorio. Solit ćemo ga da prije uvene i omekša. Možemo dodati malo papra. Luk je lagano opustio, sada možemo dodati špecle. Kada špecle pomiješamo sa lukom, na kraju dodamo i sir narezan na prutiće. Promiješamo nekoliko puta i pričekamo da se sir otopi. Ovo mjelo izvrsno paše malo vlasca. Ako imate svježi vlasac, bilo bi bolje. Mi ćemo upotrijebiti ovaj kupovni, suhi vlasac. I jelo nam je spremno za serviranje. Uz ovo jednostavno jelo preporučujem vam čašu bijeloga vina Graševinu i to je to. Dobar tek!